Izgubiti kućnog ljubimca je izuzetno traumatično za nas ljubitelje životinja, jer se sa psima ponekad vežemo čak i više nego za ljude. Prepoznavanje znakova da se vašem najvjernijem i najboljem prijatelju te članu obitelji, odnosno vašem psu, približava kraj, može vam pomoći da mu pružite još malo sreće i ljubavi dok je još s vama. Zato pogledajte video do kraja i ako vam se sviđa video i volite životinje, pozivam vas da lajkate video, ostavite komentar i pretplatite se na kanal svih ljubitelja životinja. A sada, top 10 znakova da će pas uskoro umrijeti. 10. znak, drugačije oči. Ako pogledate zdrave i mlade pse, vidjet ćete kako im oči sjaje. Kod pasa koji su stariji, gubi se taj sjaj u očima i mnogi eksperti navode kako je ovo jedan od znakova da je vaš pas dosegao duboku starost. Znanstveno i realno gledano, normalno je da starijim psima oči izgledaju mutno i stakosto, jer psima tijekom života središnja leća postaje sve gušća, ali najčešće ne utječe na vid psa. Ipak ovo je jedan od prvih znakova da je psu preostalo sve manje vremena. 9. znak, nezainteresiranost za okolinu. Bilo da je pas bolestan ili jako star, njegov interes za okolinu je sve manji. Ono što je prije volio, poput šetnji, igri, interakcija s drugima, ga više ne interesiraju. 8. znak, spavanje. Psi obično imaju svoje omiljena mjesta gdje spavaju. Često se navodi kako prije kraja mijenjaju svoje mjesto spavanja, nenamjerno izvrše nuždu tijekom sna ili čak kada hodaju. Važno je da ne vičete na psa, jer mladim psima se to najčešće dogodi zbog infekcije, a stariji psi ne žele vršiti nuždu tamo gdje spavaju, već su nekontrola i stres znakovi približavanja kraja. 7. Napadaj disanje i temperatura. Nemogućnost regulacije temperature, napada i te sporije, teško i plitko disanje svakako nisu nimalo dobar pokazatelj i znak su da psu itekako nije dobro. Ove simptome potrebno je odmah liječiti ako već nije prekasno, a u seoskim područjima sa slabije opremljenim veterinarskim ambulantama najčešće već je. 6. znak, promjena u mirisu tijela. Vaš pas će tijekom vremena zasigurno razviti snažniji, drugačiji miris tijela. Naime, ovo je znak da tijelo više ne funkcionira kao prije i neće biti dobro. Mnogi vlasnici samostalno vrše higijenu starijeg psa, tako da ne primijete baš ovaj znak. 5. znak, smanjen apetit. Pas koji ne jede, ne može dugo opstati. Upravo zato je smanjen apetit ili odbijanje jela znak za uzbunu i hitan odlazak veterinaru. Ono što može pomoći je pružanje ljubimcu manjih porcija s jačim mirisom. Naime, to ćemo učiniti hranu privlačnijom i ako nije teško bolestan, možda će ipak pokušati nešto pojesti. 4. znak, anksioznost. Strah, nemir, povlačenje u sebe i depresija spadaju pod ovaj znak. Naime, primijećeno je kod nekih pasa kojima se spremao kraj nastojanje da se povuču iz društva ljudi i drugih životinja, te da više preferiraju mir i osamljenost. Psi su jako socijalni kućni ljubimci i ako se to dogodi jednom, ne treba dizati paniku jer svi mi imamo dobre i loše dane, ali ako je pas takav duže vremena, tada ovo nije dobar znak. Poštujte pseću želju da bude sam, ali ipak ga nježno i polako pokušajte malo uključiti u druženje s vama jer će ga to ipak raspoložiti. 3. znak da se psu približava kraj je demencija. Stariji psi često pokazuju promjene u ponašanju poput zbunjenosti, zaborava naredbi, promjene u rutini spavanja i slično. Naime, muči ih zaboravljanje i nije rijetkost da vlasnici primijete kako pas hoda, a da ne zna gdje mu je cilj. Također uz ove simptome pogledajte i kakva mu je koordinacija, odnosno pokretljivost i sposobnost prepoznavanja prepreka, njuh i vid. 2. znak je gubitak težine. Gubitak težine može se i povezati s gubitkom apetita. Ipak psi koji su jako bolesni će u potpunosti izgubiti interes za hranu i vodu, te će gubitak težine biti jako vidljiv. Znajte da psi mogu preživjeti bez vode do maksimalno 72 sata, ali već i nakon 20 sati bit će vidljivi znakovi dehidracije. Također, bez hrane mogu preživjeti oko 5 dana. Bilo kako bilo, ako primijetite da pas ne jede i pije ili jako gubi težinu, što prije odvedite psa liječniku. I posljednji znak, traženje osamljenog mjesta ili pažnje.
Neki psi kao da instinktivno znaju da im je kraj, te neposredno prije kraja samostalno odlaze na osamljena skrivena mjesta. S druge strane, neki pak psi kao da predosjećaju što će se dogoditi i boje se toga te traže utjehu, odnosno pretjeranu pažnju. Naime, nikada ne žele ostati sami i odmah kada se udaljite pokazuju snažan nemir. Bilo da imate starijeg ili jako bolesnog psa, važno je da mu pružite ono što možete. Osigurajte svom najvjernijem i najboljem prijatelju što više sretnih dana, a što manje nesretnih dana i brinite se o njegovom zdravlju kako bi mu život bio što zdraviji, sretniji i naravno duži. Psi su velika radost i znajte da vama i vašoj obitelji ostaju nezaboravna sjećanja i puno ljubavi koje ljudi koji nisu bili vlasnici pasa neće nikada doživjeti, te iako znamo da će nas pas jednoga dana napustiti, ipak biti vlasnik psa je nezamjenjiv osjećaj sreće i povjerenja. Slažiš li se? Ako je tvoj odgovor da, želiš podijeliti životnu priču svog psa, imaš sugestije ili dodatnih informacija, podijeli to s nama kao komentar ispod videa. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 stvari koje psi obožavaju, mrze, kako učiniti psa sretnim, koje su stvari štetne za psa, top 10 znakova govora pasa i još mnogo više. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da lajkaš video, podijeliš ga s drugima i naravno pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!